Pozdrav još jednom, evo, iz suncem okupanog grada Neretvi, evo nas ispred Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosača, gdje je sinoć svečano otvoren 17. Mostar Film Festival, da, Adela, kako reče, u nešto kraćem i drugačijem izdanju, ali evo sve detalje reći će nam glasnogovornica festivala. Uvijek mi je drago najaviti Monika Ćubela Savić, dobro jutro. Dobro jutro, lijep pozdrav Ivana, tebi, našem snimatelju Faruku, našim kolegama u studiju i naravno najveći pozdrav našim gledateljima Radio Televizije Bosne i Hercegovine. E, zbog gledatelja smo mi i ovdje da najavimo. Prvo ćemo se osvrnuti na noć. Slegli su se dojmovi i otvoren je svečano festival. Bosanski lonac je bio film kojim je otvoren festival. E sad, kako je sve prošlo? Je li sve bilo ok? Jeste li zadovoljni? Je li sve pod kontrolom? Pa najprije bih izrazila zadovoljstvo što smo evo uspjeli organizirati 17. Mostar Film Festival, festival filmske glume, unatoč brojnim izazovima koji su uvijek tako brojni, ne samo kada smo mi u pitanju, nego generalno gledajući kulturni život u Bosni i Hercegovini, nije lako organizirati jedan ovakav festival, ali mi to uspijevamo 17. godinu za redom i to je lijepo i vrijedno za čuti. Sinoć smo, kako ste rekli, otvorili festival filmom Bosanski lonac redatelja Pave Marinkovića. Festival je otvorio u ime grada Mostara, koji je uvijek naša potpora, Miroslav Landeka, ali isto tako i naš ravnatelj Slaven Knezović, koji je poručio kako je ove godine nekako, kako smo u ovoj blagdanskoj čaroliji, ulaz besplatan za sve posjetitelje. On je isto tako kazao da ove godine, iako pripremamo sve u nekom kraćem izdanju, donijeli smo izuzetno vrijedne filmove iz regije, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz Hrvatske, iz Srbije, imamo tu i Sloveniju, i Dansku, Nizozemsku, tako da riječ je o filmovima koji, kako je ravnatelj kazao, koji se nisu neki od njih čak prikazali ni u njihovim zemljama. Pa hajde, i to je neka pogodnost za naše Mostarce, za sve naše posjetitelje. Mi smo otvorili festival, zadovoljni smo, posjećenost je bila u redu, ok, kako to zna biti za naš Mostar, tako da evo sve teče sad za sad po planu i spremamo se za ostale dane našeg festivala. Dakle, jedan film je već prikazan, ostalo ih je još pet, dakle šest ukupno. Večeras i sutra po dva će biti na repertuaru, a onda onu noć zatvaranju, četvrtak opet jedan. Pa evo da malo najavimo i koje će filmove svi oni koji su zainteresirani moći pogledati i zašto su vrijedni za pogledati. Evo, večeras u maloj dvorani Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosača u 19 sati igra film Najsretniji čovjek na svijetu. Riječ je o produkciji nekoliko zemalja, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Belgije, i riječ je o filmu u kojem igra naša Mostarka Jelena Kordić-Kuret. Radnja filma prati stariju gospođu, odnosno gospođu u srednjim godinama koja pokušava naći ljubav svog života preko brzih dejtova, tako da jedan zaista zanimljiv film, vrijedan za pogledati. Nakon toga slijedi film Nešto slatko, slovenska produkcija. Za sutra smo pripremili dva filma. Srbijanski film Džem od kavijara, gdje jedan student sa sela dolazi u grad i njegov pekmez postaje onako hit u gradu. Također, osim toga filma, pripremili smo bosansko-hercegovačku crnu komediju. Radnja filma prati jednog gospodina koji je otkrio da boluje od karcinoma i on organizira vlastiti sprovod. Festival ćemo završiti igranim filmom Stigme, našeg redatelja koji je dugogodišnji partner ovoga festivala, Zdenka Jurilja. Mi smo dugo godina gledali njegove dokumentarne filmove ovdje na festivalu, tako da nam je jako drago i čast nam je prikazati njegov igrani dugometražni film. A to je dakle šest filmova, svi su oni u natjecateljskom programu. Što je sa žirijem? Očito prema ovom što smo čuli, neće imati jednostavan i lak posao. Sigurno da pred njima nije jednostavan zadatak, ali ja vjerujem da će oni posao završiti na razini tog zadatka, s obzirom da je riječ o dugogodišnjim umjetnicima i profesionalcima s kojima smo također radili. Riječ je o predsjednici žirija, najprije da nju spomenem, redateljici, scenaristici, producentici i doktorici umjetnosti Branki Bešević-Gajić. Ona je uvijek naš rado viđen gost. S njom će u žiriju sjediti naša talent agentica Anila Gajević, jedna od, odnosno osnivačica prve talent agencije u Bosni i Hercegovini, koja je postala respektabilna, ne moramo to više ne govoriti, ali širom regije, ne samo u našoj zemlji. I s nama je ove godine producentica Amira Kudumović. Čini mi se, ako se ne varam, da je bila jedna od najmlađih producentica u Bosni i Hercegovini. One će u četvrtak 21. prosinca na zatvaranju ovogodišnjeg festivala proglasiti najbolja glumačka
ostvarenja ovogodišnja, uručiti naše stablo ljubavi ove godine za najbolje muške i ženske glavne i sporedne uloge. Sve smo to tako iscrpno kazali, samo ćemo spomenuti, dakle, ove godine nema studentskog kutka, niti onog za djecu, niti dokumentarnog filma. Razlog? Pa evo, ove smo godine inače organizirali festival u ovom blagdanskom razdoblju, kada Mostar ima puno događaja, nismo htjeli puno bježati od našeg natjecateljskog dijela programa koji je, znamo svi, stup ovoga festivala, jer u natjecateljskom dijelu programa su glumci koje nagrađujemo, tako da posvetili smo se tome, a za iduću godinu ostaje za vidjeti. Da. Hvala lijepa za ovo gostovanje. Hvala vama. Dakle, evo, čuli smo večeras, sutra po dva filma u 19 i u 21 sat ovdje u Kosači, potom u četvrtak u 19 sati je zatvaranje. Naravno, svi ste dobrodošli, ono što je dobra stvar, kako je Monika kazala, ulaz za sve projekcije besplatan, tako da sigurno ćete naći nešto za sebe i dobro ste provesti ovo blagdansko vrijeme. Toliko iz Mostara, vidimo se druge prilike.